Fra Grgodošen 1882. godine u inventarnoj knjizi zapisao je kako je formirao numizmatičku zbirku koja se danas nalazi u muzeju Franjevačkog samostana Vrata Bosne u Tolisi. I najstariji nalazi koji govore o kulturi življenja na ovom prostoru iz mlađe kamenog doba također su dio postava ovog posavskog muzeja koji je službeno otvoren prošle jeseni. A ima i puno drugih zanimljivosti. Posjedujemo također kosti i zube koji potječu iz starije kamenog doba, znači to su kosti i zubi mamuta, jelena lopatara i sl. Također tu je zbirka oružja, dosta, ajmo reći, skromna etnološka zbirka koju je postavio fra Zvonko Benković. Postoji arheološka zbirka, imamo rašte zbirke, imamo i sakralnu zbirku, znači to su predmeti i misno ruho koje su svećenici kroz godine nosili za potrebe slavljenja liturgije. U Franjevačkom muzeju Vrata Bosne u Tolisi izložena je najveća količina fibula, kopči koje su služile za čuvanje odjeće. Imamo ovdje različitih oblika i vrsta fibula, muške, ženske, male, velike, u obliku životinja, s jednom iglom, s dvije igle itd. U samostanu se, pored muzeja, nalaze knjižnica i arhiv od 40.000 knjiga. Knjižnica Franjevačkog samostana broji 10.000 knjiga koje potiču od 16. do 19. stoljeća, koje osim povijesne imaju i znanstvenu vrijednost. Od raritetnih izdanja posebno mjesto ima Biblija iz 1651. tiskana u Amsterdamu, a veliko zanimanje budi i arapsko-perzijsko-turski riječnik star više od 200 godina, dokaz koji govori u prilog obrazovanosti tadašnjih fratara. Otvaranjem ovog našeg muzeja za širu javnost prošle godine u rujnu, a kroz ove sada iduće godine čeka nas baš jedan veliki posao gdje ćemo sve to uspjeti i uspostaviti i kulturno i znanstveno da bude, a naravno i turistički promidžbeno za naš kraj. Tako da za fratre sigurno i danas ovaj muzej Vrata Bosne je od najvećeg značaja, inače ne bi to ni učinili. Muzej svjedoči o milenijskoj prisutnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini, a značajan je i na posavskoj turističkoj mapi. Kad je riječ o grupama, turisti su dolazili iz Slavonskog Broda, Osijeka i Tuzle, a posebno oduševljenje muzejom u knjizi dojmova izrazila je posjetiteljica iz Meksika. U Franjevačkom muzeju Vrata Bosne u Tolisi pripremaju se za noć muzeja, trend koji se u Europi obilježava od 1998. Sjajna prilika da se upoznate s povijesti i običajem naroda koji je ovdje živio u prošlim vremenima. Thank you.